Rijeka je tako postala poslije Zagreba jedini hrvatski grad s uredom pučke pravobraniteljice. Predstavnice Hrvatskog sabora za promicanje i zaštitu ljudskih prava i sloboda utvrđenih ustavom, zakonima i međunarodnim pravnim aktima, što ih je prihvatila Republika Hrvatska. Veliki je ovo iskorak u približavanju te institucije građanima, istaknula je pravobraniteljica otvarajući ured i naglasila kako se od 1990. godine, kada je pravobranitelj bio zamišljen kao institucija što štiti prava građana pred tijelima javne vlasti, njezina uloga s vremenom širila i preuzimala sve značajniju ulogu. Osim naravno ove klasične ombudsmanske uloge gdje štitimo zakonska prava građana u postupku pred državnim ili lokalnim tijelima, mi smo i središnje tijelo nadležno za suzbijanje diskriminacije. To znači da nam se građani pritužuju kad smatraju da su diskriminirani u jednom od brojnih područja života temeljem osnova kao što su etnicitet, dob, zdravstveno stanje. Uz to, posljednje godina pravobranitelj ima ulogu i nacionalnog preventivnog mehanizma štiteći prava osoba lišenih slobode ili ograničene mogućnosti kretanja. No, neovisno o nadležnosti, pravobraniteljica je istaknula nužnost suradnje njezina ureda sa svim institucijama, od tijela državne i lokalnih vlasti, preko sindikata i vjerskih zajednica do nevladinog, civilnog sektora. To je jedini djelotvoran način za kvalitetno praćenje stanja ljudskih prava i ukazivanje na njihovo kršenje i mijenjanje društva nabolje, rekla je Vidović. Predsjednik Saborskog odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina, koji jest matičan odbor pravobraniteljice, ukazao je na promjene trendova u ugrožavanju prava i diskriminaciji. Nekad su ti problemi, a i ostaju djelomično, bili problemi etničke diskriminacije, ravnopravom se sada je to sve manje. I sve više su to ekonomski problemi, ekonomska neravnopravnost. Upravo stoga najveći broj pritužbi građana što ih taj saborski odbor dobiva i tiču se ekonomske diskriminacije i sve prisutnijeg siromaštva u koje zapadaju građani Hrvatske, rekao je Radin, a riječki gradonačelnik najprije izrazio zadovoljstvo činjenicom da je Rijeka prvi hrvatski grad poslije Zagreba s uredom pravobraniteljice, jer Hrvatska nije samo glavni grad, a građani svoje potrebe moraju zadovoljavati u svojim sredinama i imati pravo na dostupnost različitih usluga. I on u većini očekuje pritužbe što se tiču radnih, ekonomskih i socijalnih prava. Iako naravno ne možemo biti slijepi i ne priznati činjenice da koliko god je to možda razumnom čovjeku teško prihvatiti, ali da još uvijek imamo i problema i sa nacionalnim pravima i sa rasnim pravima. I s nizom ostalih slučajeva diskriminacije, zaključio Obersnjel, a Primorsko-goranski župan također skrenuo pažnju na ekonomsku nejednakost. Jer definitivno neoliberalni kapitalizam radi razlike i produbljuje razlike među ljudima, što je notabene evidentno cijeloj Europi pa i svijetu naravno. Demokracija daje prava, posebno pravo na slobode, ali se nažalost prava i zlorabe, dodaje Komadina, pa kao primjer naveo zlouporabu prava što će uslijediti sutra u Vukovaru. Svatko dakle ima prava, ali neki često zaboravljaju i na odgovornost korištenja zajamčenih prava. I dogod je tako, pučki pravobranitelj nažalost imat će posla, zaključuje Komadina. Već od sutra Ured pučke pravobraniteljice građanima je na raspolaganju svaki radni dan od 8 do 16 sati na prvom katu adrese Korzo 2A.